Nenad Čanak je gospodin ko govori istinu. Da bude predsjednik Srbije sigurno bi bilo bolje za sve. Bolje bi živjeli, sve bi bilo bolje. Pa mislim da bi bilo dobro. Mislim da bi bilo dobro da bude on predsjednik. Sad šta će biti na izborima, vidjet će se. Čanak je dobar političar. Gledao sam pre neko veče na televiziji, svidjelo mi se. Sve što čovjek priča, mislim da... Da je to to. Da treba da, da bude predsjednik. Da bude predsjednik? Da. Pa ja mislim, zbog toga celog ovog delovanja njegovog političkog, koliko ja znam, pričaju neke realne stvari. Pre svega, za ljude koji ovdje žive, pričao je o ravnopravnosti ovog naroda ovdje. Prvenstveno nas, Bošnjaka i svi drugi, sa svim drugim narodima ovdje, ne samo Srbima, nego i Romima i Mađarima i svim drugima.